za vas ljudi, dobrodošli u novi video. Današnji video, vrlo neobično mjesto, jako zanimljivo, bada meni, nalazi se biti vama. Mnogo čudan, mnogo jeziv dvorac koji se nalazi u mjestu, gradu u kojem se ja nalazim. Tako da, idemo u video i da vam pokažem šta ovo mjesto sve nudi. Znači, za početak, kao što vidite, mnogo nekih čudnih vrata, zanimljivih ulaza, mnogo nečega što je nesvatljivo, nepojmovo za ovo mjesto, bare meni. Plus tog videa pokazat će mnogo, mnogo znači, jezivih prikaza, mnogo jezivih ulaza, mjesta, znači kao što možete već pogledate, samo ovdje znači, već vidimo znači, da je pogled iza mene predivan, znači pogled sam dio tog pogleda, a međutim kad se samo prođemo, na ovu stranu imamo još jedan ljepši pogled, ali već ovamo polako ulazi ta jeza i ta hladnoća u krv. Već možete shvatiti o čemu vam govorim, znači mjesto je ogromno, mjesto se nalazi pod, ja mislim, 5 do 8.000 kvadratnih metara, jer je brutalno ogromno. Tako da idemo u video. Znači, za početak da pokažem još jedno mjesto koje izgleda jako skeptično i što izgleda zanimljivo. Prišite ovamo da vidite, slobodno spijete, nekajte se slobodno da vidite. Jer vidite, to vam ovo pokazujem, znači već neki bunar koji je sakriven i pokriven. Zašto? Ne znamo. Ali sve ćemo to pokušati otkriti u ovom videu. I ako bude bio video dobro podržao, snimit ćemo drugi dio gdje ćemo pokušati dobiti odobrenja za ulazak u određene prostorije. A sad idemo u video. Ovdje već možete da vidite lijep prediva pogled iza mene. To je sve pogled celoga dvorca, znači dole. Vidimo dole čovjeka kad tamo gdje peca, nebitno. Mnogo turista, mnogo posjetioca ima, vrlo teško mi se koncentrirati snimanje na bilo šta jer mnogo ljudi okolo ima. Ali vidite, ovo mjesto ima mnogo zanimljivih stvari, mnogo zanimljivih prikaza, mnogo zanimljivih simbola, neki svoji tajni ulaza, izlaza, nečega, ono što peca dole. Ušičari čovjek. Znači gore već vidimo znači, da su ovo zatvorene prostorije, gore već možete vidjeti, sad ću pokušati zoomirati stepenice koje idu na sljedeća mjesta, gore na sljedeće katove. Ovo je samo trenutno ulaz gdje će biti još neki mjesta. Mene znači iskreno jezda hvata. Šta tebi se iskreno kažeš na ovo mjesto? Užas. Znači ljudi, ovo meni, upravo sad razgovaramo i ovo meni izgleda kao neka borlačka arena ovdje, znači neki bunar kao za pobjednike, vidite dole je ulaz. Budara za pobjednike. Čekaj, a mislim dole je izlaz, ovdje je ulaz, znači koji vodi kroz ovo mjesto dole. Da, mislio sam da nije, ali ipak jeste, koji izlazi dole i vodi, znači dole na ovaj, na ovo polje. A ovdje već imamo neku kao, arena je neka, neko je polje, da li je bilo sad za neke igre, za neke bitke, za nešta, ali dok gore imamo znači te kule i te poglede kao iz tih kraljevskih odaja, djevojačkih odaja, neke jebene poglede. Znaš, ono kao bitka za djevojke, bitka za nešto se mogla održavati ovdje, jer su imala sve te prozore, sve te mjesta za pogled, brutalno, dok se sa druge strane lagana zelenila protežu, što je opet divno i predivno. Vidite, znači iz ovoga polja oni nisu imali izlaza, samo znači onaj dole stepence ulazi i izlaz, i onda je dole bilo, vidjeli ste lijevo, vrata gdje su oni mogli otići kao u dvorac. Ali doslovno mislim da je to bila neka borlačka arena, gladijatorska, ili ti ga već za potencijalne udvarače koji su dolazili ovim djevama ovdje ili već koje živi u ovom dvorcu, ne znam. Možda će trebao malo strašt, ali mjesto je jako zanimljivija misterija, ali mogu da složim sebi priču kako ja želim u svojoj glavi, da ispričam scenarij koji mene odgovara i da napravimo zanimljivu temu, zanimljive komentare za ovaj video. Ovdje je još jedno jako zanimljivo mjesto, fino, lijepo, čak bi se moglo reći kao neka ljetna terasa u ovome dvorcu, kao neki odmornik, koja pruža nevjerovatan pogled.
sa svakog od ovog prozora vidite drugu ljepotu i drugu stranu dvorca. Pogledajte ovo. Pre-brutalno. I pristup ovom dvorcu je bio jako loš. Izočerno iz nekog razloga je bio jako branjen. Znači već imamo tu neke turiste. Vidite, sa druge strane su opet sve rešetke koje su zatvarale prilaz. Znači ovom dvorcu je doslovno bilo nemoguće prići sa bilo koje strane koja nije dozvoljavala. Koje nisu željeli da se dozvoli. Pogledajte te zidine, to su zidovi od 6-7 metara visine. I pogledajte, one cijeli dole kompleks, ovaj bio zagrađen. Znači, ovo sve dole što se proteže je bilo zagrađeno. I čuvalo ovo jezero. Sad, da li postoji priča iz ovog jezera da je bilo tu neko čudovište, da je tu bilo negdje nešta, to ne bi znao trenutno reći. Ako bude odziv na ovaj video odličan, kao što smo rekli, 50.000 pregleda, 5.000 lajkova, na ovaj video snimću drugi dio gdje ću, gdje ću ulaziti u unutrašnje prostorije i gdje ću vam pokazati unutrašnjeg ovog dvorca, sve njegove skrivene stvari, tamnice koje se nalaze unutra, zatvor koje se nalaze unutra i sve ostalo. Evo još jedno, ovo još jedno tih mjesta koje su zatvoreni. Nemaju ni ulaza, ni izlaza. Znači ovo je dole bilo očigledno. Su ovdje hranili neke krvoločne pse, znači neke zvijere, znači nešta. I onda je vas pustili dole, kao ako ste nešto zgriješili, ubacili vas među njiha dole. I jebi ga, snađite se, valjda preživite. Sad ću vam pokazati to iz drugog ugla. Evo vidite, znači što vam govorim. I s ove strane, kako sam uspio vidjeti, imaju vrata. Znači, nema pobjecine, nemaš zašto zagrebat. I odavde vas gledaju, znači, čekaj, da ću vam pokazat. Da, i odavde kao gledaju, vidiš, posmatraju tu borbu, hoćete li preživjeti, kao i daju vam ovaj stup, kao da imate malo mjesto okolo trčati i bježati. Znači, viš, dok su od gore, znači, ove lijepe djeve i princeze, te veći nake kakve su bile sluškinje, gledaju. Kako se vi borite za vaš život, jebo? Ovdje predrađuju neki simboli, kao što možete vidjeti na ovim slikama. Ovo sveć kao austrijska, austrougarska, mislim neki grbovi što su bili, kako se ja sjećam kroz istoriju. A ovamo možete da vidite prikaz i statu čega? Zmaja. Znači, i dok se s ovoga mjesta dole pogled pruža na crkvu koja je baš ogromna i koji ovaj dio grada je baš nekako čini magičnim. Ovdje vidite još neke prolaze, neke zatvorene strane ovoga dvorca, mostovi su drveni, prilazi su, pogledi, sve izgleda brutalno.
bilo sve za ovaj video. Nadam se video svidio. Na 5000 lajkova i na 50000 pregleda snimamo drugi dio ovog videa. U drugom videu pokazujem vam šta se nalazi za ovih vrata i za još mnogo drugih vrata koji ste vidjeli na ovom videu. To je bilo sve za ovaj video. Ljubav, svoli vaša Bruni, a vi ostavite like, share, subscribe. Vidimo se, čujemo se neki drugi put. Bok!